Tuga je okovala jedan bosansko-hercegovački grad. Preminula je Šuhra Šudić, mlada majka koja je u samo 31. godini života napustila ovaj svijet, ostavljajući iza sebe 4 djevojčice. Vijest o njenom odlasku pogodila je ne samo porodicu, već i cijelu zajednicu, koja je ostala u šoku i nevjerici. Dženaza namaz klanjana je jučer na mezarlucima kod škole u džematu Blaga i Japra. Veliki broj ljudi, među kojima su bili članovi porodice, prijatelji, rodbina i komšije, došao je da isprati Šuhru na njen vječni počinak. Atmosfera je bila teška, a bol u očima prisutnih jasno je pokazivala koliki je trag ova mlada žena ostavila za sobom. Iz džemata prekosanje poručili su da prerani odlazak jedne mlade majke ostavlja prazninu koju ništa ne može popuniti. Porodica sada nosi teret koji samo Allah najbolje zna, a podrška zajednice u ovakvim trenucima postaje jedina snaga i oslonac. Zajedništvo, suosjećanje i briga za djecu koja su ostala bez majke, to je ono što sada može olakšati bol i tugu. Šuhra će ostati zapamćena kao posvećena supruga i brižna majka, žena koja je živjela tiho, ali vrijedno i koja je svojom dobrotom dirnula mnoge. Njena vjera, osmijeh i toplina učinili su da je ljudi pamte samo po lijepom. Ono što posebno pogađa jeste činjenica da su 4 nevine djevojčice ostale bez majke, bez njenog zagrljaja i nježnih riječi. To je bol koju je nemoguće izmjeriti. U trenucima kada porodica Šudić prolazi kroz nezamisliv gubitak, od nas se traži da pokažemo humanost i solidarnost. Ovo je podsjetnik svima nama da život nema garancije, da se sreća i tuga smjenjuju u trenu i da je najvažnije da stojimo jedni uz druge. Neka se prisjetimo da ono što ostaje iza čovjeka nisu materijalna bogatstva, nego ljubav, dobrota i trag koji je ostavio u srcima ljudi. Šuhra je ostavila upravo to, uspomenu na svoju dobrotu i ljubav koja će živjeti kroz njene kćerke i kroz sjećanja svih koji su je poznavali. Molimo Allaha da joj podari dženet, oprosti grijehe i olakša porodici ove teške trenutke. Neka ova tragedija bude i opomena i podsjetnik svima nama da ne zaboravimo koliko je važno biti uz svoju porodicu, čuvati zajedništvo i pružiti ruku podrške onda kada je ona najpotrebnija.